Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jedne vijesti Dubrovačke televizije. Evo što smo vam za danas pripremili. Dubrovačka televizija oprašta se od svog osnivača. Zidine ipak prelaze u gradske ruke. Nastavlja se potraga za nestalim Nijemcem. Poštovani gledatelji, teška srca vas obavještavamo kako nas je osnivač i prvi direktor Dubrovačke televizije, Dragan Banović, sinoć zauvijek napustio. Pokretačka snaga prve gradske televizije svoju bogatu karijeru u medijima započeo kao snimatelj, a tijekom godina radio je za skoro sve vodeće svjetske medije od Associated Pressa, Reutersa do CNN-a i BBC-a. Tijekom domovinskog rata i prvih dana napada na naš grad, njegove snimke u Sjecu poslale sliku o stvarnim događanjima u Dubrovniku. 2005. godine pokrenuo je Dubrovačku televiziju, koju s velikim žarom vodio sve do ove godine. Nažalost, bolest je na kraju nadjačala njegovu veliku volju. Zemlja je smrtnim sjemenom posijana, ali smrt nije kraj jer smrti zapravo i nema. I nema kraja, smrću je samo obasjana staza uspona od gnijezda do zvijezda. I uistinu smrt ne postoji. Ljudi umiru tek kad ih svi zaborave. Sjećanje na Dragana Banovića, prijatelja, supruga i oca jednog od pionira Dubrovačkog televizijskog novinarstva, utemeljitelja Dubrovačke televizije, nije lako potisnuti, još teže izbrisati. Mada se danas opraštamo s njim, riječ s Bogom nećemo izgovoriti, jer njegovo djelo čini ga iznova se prisutnim ovdje među nama. Dragana poznam od 70. godina kad smo zajedno balali u Linđu. Mi smo bili samo mrvu starija generacija, a onda su došli on i dr. Miki Čerimagić, pa je Dragan postao Dixi, a dr. Miki je postao Pixi. Oni su godinama bili zaštitni dio mlađe i ove niže ekipe. Moj prvi susret s Draganom bio je zapravo s druge strane kamere. Snimao sam jednu priču o Linđu, on je bio član Linđa, ali se bavio i drugom profesijom, još nije bio snimatelj, još se nije bavio snimanjem i televizijom, da bismo poslije toga zapravo došli obojica s iste strane, s ove druge strane kamere. Zajedno smo radili dosta priča o gradu, surađivali smo i u projektima koje možda za javnu televiziju ne bi mogao napraviti. Sredinom 80. godina, sate, dane, noći sam proveo s Draganom na šufitu njegovog stana u Košici. Mučili smo se s tadašnjim video formatima. On je bio manijak videa i zapravo s njime sam i otkrio negdje video. Mučili smo se, radili smo neke zajedničke filmove, zajedničke projekte. Za ono doba možda i prije vremena. Toliko uporan, toliko ustrajan, da je to nekome sa strane izgledalo apsolutno nemoguće. A onda kako je razvijao svoj taj snimateljski i ostali dar, tu se razvio vrhunskog profesionalca, što mu je kasnije omogućilo da sa svojom kamerom napravi neke snimke koje su odjeknule i u svjetskim razmjerima. Prvoga dana rata, otvorenoga napada na Dubrovnik 1.10.1991. kada smo snimali napad na rijeku Dubrovačku, spržila se naša profesionalna kamera. Pokvarila se, mi smo ostali zaokruženi u Dubrovniku. Jedina druga profesionalna kamera bila je Draganova i tako se Dragan priključio našoj ratnoj ekipi. Zapravo sve ono što je u tim prvim i najtežim danima rata u Dubrovniku snimljeno, snimljeno je Draganovom kamerom. Sjećam se jednog detalja kad je bio veliki zbjeg sa Kosova u Crnu Goru, dok su drugi tražili na karti gdje je taj planinski prijavoj, kuda će ovi ljudi nesretni doći. Dragan se već ujutro vratio sa snimkama, dok su ovi drugi, svi veliki, pošli na teren. Njegov AP tadašnji je već vrtio te snimke, što je bilo nevjerojatno. To je bio svjetski ekskluziv toga trenutka. Ideja o Dubrovačkoj uspješnoj televiziji, ne o projektu koji će propast, za mene je bilo san jednoga čovjeka koji mi priča priče, a kamerman je, a ima ljubav, a nikad se to neće dogoditi. Uspjeh Dubrovačke televizije je nevjerojatno. Znači, to je nešto što je jedan od najboljih
ukupnih projekata za grad Dubrovnik. Znači, to je jedna od rijetkih stvari koje okuplja Dubrovčane slično, ja bih to usporedio sa našim Linđom, sa našim Jugom, sa ljetnim igrama. Nalazio je nove načine kako opstat, kako održati program i kako pratiti ono što se događa, zadržavajući maksimalno koliko je mogao jedan nivo profesionalnoga i jedan dio humanoga, prije svega kad se radilo u gradu i kad su se pričale te razne priče o Dubrovniku. Zapravo pomalo i Dragan je prosto jedna od tih priča. Vlada na današnjoj sjednici odlučila predati Dubrovačke zidine na upravljanje gradu. Točnije kako stoji na njihovim službenim internet stranicama, usvojen je nacrt prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o obnovi ugrožene spomeničke cjeline Dubrovnika, kojim upravljanje i gospodarenje gradskim zidinama kao javnim dobrom preuzima grad, a prestaju sva prava trećih osoba koje su bile po kojoj osnovi koristile, upravljale ili gospodarile gradskim zidinama. To praktično znači kako Društvo prijatelja Dubrovačke starine gubi pravo upravljanja njima, a iznimno ugovori o zakupu poslovnih prostora i površina koje su sklopili s trećim osobama ostaju na snazi, no zakupodavac postaje grad. Sljedeći korak je izglasavanje ovog zakona u Saboru. Aktualni dubrovački gradonačelnik jutros je sa suradnicima obišao Gruške radove. Obišavši park Luja Šoletića, dubrovački gradonačelnik polako je najavio završetak svih radova u Gružu koji su pak krenuli s kružnim tokom na Kantafigu, da bi, kako je izjavio, završili novom pjacom i postavljanjem spomenika papi Ivanu Pavlu II. Park u Gružu čini jedno srce, jedan veliki uređeni prostor koji ovih dana prilazi svojoj svrsi. Znači, još je treba radovi 10-15 dana, ali kao što vidimo, djeca, građani ga koriste već na veliko. Znači, cijeli Gruž je novi ulaz u grad u protekle 4 godine je napravljen da bude na ponos i Dubrovčana, a pogotovo Gružana koji se tu nalazi. Do jučer zapušten kvart pretvorio se u respektabilan ulaz u grad, naglasio je istodobno najavivši novi svrsishodan projekt u ulici Stjepana Cvića. Mi smo krenuli uređivanje ovdje parkirališta. Inače, na ovome mjestu je napravljen idejni projekt za jednu garažu od otprilike 140 mjesta. Znači, na 4 etaže gdje se ulazi i sa Hebrangove i sa ulice Stjepana Cvića i najveće zakrčenje grada Dubrovnika, najveći problem sa parkingom upravo ulice Stjepana Cvića. Na ovom mjestu će nastati garaža na 4 etaže. Čak polovica parkirnih mjesta, dakle njih 70-ak, bit će ponuđeno građanima na otkup i to po istom modelu kao i nedavno završena garaža u Neboderima u istoimenoj ulici. Ovdje je gradsko zemljište, ali jednostavno želimo kvalitetu života ovih ljudi ovdje povećati, vrijednost njihovih stanova i kuća, a 70 drugih mjesta će biti u funkciji zgrade koju sa HEP-om i sa Vladom Republike Hrvatske, sami znate, imali smo više razgovora, privodimo kraju, znači da zgrada sa 36 kancelarija bude novi poduzetnički inkubator grada Dubrovnika. U budućnosti Vlahušić želi rekonstruirati prometnice u istoj ulici te onima od Gaja i Sinjskoj, a s ciljem prolaza malog Libertasovog autobusa sve do Gruških Nebodera. Čini se bajkovito, rekao je Vlahušić, no i to je moguće, zaključio je. Pred drugi krug izbora svog favorita izabrao je i Dubrovački demokratski sabor. Stranka koja je u vidu nezavisne liste svog predsjednika protekle 4 godine bila u vladajućoj koaliciji i ovog puta u gradskom vijeću ima 4 vijećnika. Kako Perovićan nije ušao u drugi krug izbora za mjesto prve osobe grada, odlučio je pozvati članove i simpatizere svoje stranke da usprkos nesuglasicama koje imao s njim podrže dosadašnjeg gradonačelnika. Da, pored svega onoga o čemu sam govorio, ipak daju glas gospodinu Vlahušiću, jer je pokazao da može i da zna upravljati gradom. I dok on tako za mjesto gradonačelnika podržava Andra Vlahušića, ogradio se od medijskih natpisa o sudjelovanju DDS-a u vladajućoj koaliciji. S nikim, ali baš s nikim, nismo imali nikakve službene razgovore na temu pokušaja stvaranja većine u vijeću. A ukoliko budu potrebni za većinu, još jednom ponovio, oni će biti u baraci. Ako ne, ni biti oporba im ne smeta. Na nikakav kompromis tipa vijećničke većine od slučaja do slučaja mi u tome nećemo učestvovati.
mi ako ostanemo, niko nas ne bude trebao, ostanemo u oporbi, mi ćemo biti oporba do kraja. Kako je Vičan istaknuo, ako bude potrebno, iako takav scenarij ne zazivaju, što se njih tiče, izbori se mogu ponoviti jer su i na tu mogućnost spremni. Tako je nakon Stranke umirovljenika i gradskog SDP-a i DDS svoju potporu dao Andru Vlahušiću, pa sada ostaje za vidjeti hoće li to biti dovoljno da ga birači ponovno izaberu. Kako vidi budućnost Trstenog ukoliko ostane na vlasti, aktualni je gradonačelnik podijelio sa tamošnjim stanovnicima. Kako se bliži kraj utrci za mjesto gradonačelnika, kandidati žele svoje programe što više približiti biračima. Tako je aktualni gradonačelnik svratio do Trstenog gdje je prvo predstavio projekt kanalizacije i vodovoda vrijedan 5 milijuna kuna. Te novce donirala je Svjetska banka, pa za njegovu realizaciju ovdašnji stanovnici ne moraju strahovati. Kroz mjesnu mrežu za kanalizaciju napravit ćemo i vodu. To vas neće košta ništa. Znači, napravit će se voda, kanalizacija i bit će taj prvi i je u Hrvatskoj jedan rijetki biološki pročistač. U sigurne projekte oni njegovi suradnici tamo su predstavili i svoju viziju razvoja grada i njegove okolice, a naglasili su i sadašnje uspjehe. Uz to nabrojili su i sve ono što je u komunalnom smislu napravljeno, od radova na cestama oko grada koje se većim dijelom rade na temelju projekata napravljenih od strane gradske uprave, do gradskih prometnica poput raskrižja na Ilinoj glavici, no smatraju kako posao nisu dovršili. Zato nam treba još najmanje 4 godine, jer u jednom ciklusu se može napraviti, kažu, malo, a evo mi vidimo da se napravilo puno, a može se još i više, iako je letvica već jako visoko podignuta. U Trstenu su pak došli kako bi vidjeli na koji način podignuti kvalitetu života njegovih žitelja. No većinu želja stanovnika prvo treba usuglasiti s upravom tamošnjeg arboretuma. Arboretum je ogromna neiskorištena priča i za Trsteno, i za Hazu, i za grad. Za svih. Mislim, oni su zatvoreni, sustav trebaju biti otvoreni. Treba više zarađivati, treba više zaposleni. A dok se odnosi na relaciji između arboretuma, ovdašnjih stanovnika i razvoja ovog mjesta ne usuglase, gradska će uprava, ako aktualni gradonačelnik ostane na njenom čelu, rekli su, nastaviti raditi ono što je moguće kako bi tu život bio što lakši. U borbu za mjesto čelne osobe grada krenulo je 7 osoba, a nakon prvog kruga izbora u utrci su ostala samo 2 kandidata. Kako bismo vama, našim gledateljima, pomogli u odabiru osobe koja bi trebala biti gradonačelnik sljedeće 4 godine, Dubrovačka televizija sutra navečer donosi vam sučeljavanje Andra Vlahušića i Te Andrića. I vi možete sudjelovati tako da sva pitanja za kandidate pošaljete na e-mail adresu sučeljavanje@blutv.hr ili SMS porukom tijekom trajanja emisije, a odgovore ćete dobiti u živo na našem programu u četvrtak od 20 sati. Mladi Njemač, čiji je nestanak prijavljen policiji još u nedjelju, nije pronađen. No u međuvremenu su se pojavile nove informacije o okolnostima njegova nestanka. Tako smo iz naše policijske uprave saznali kako je naknadno utvrđeno da je nestali Filip tu noć prvo remetio javni red i mir na Pločama, a potom skočio u more kod Lazareta. Policija je odmah angažirala plovilo lučke uprave koje se zajedno s policijskim službenicima uključilo u pretragu tog područja. No tada do danas novih informacija o njegovoj sudbini nema. Nastavljene su aktivnosti, odnosno mjere i radnje vezano za traganje za državljanin Njemačkom, u kojem su osim policije uključeni i dalje pripadnici interventne jedinice policije, znači naši ronioci, policijski pas tragač, policijska plovila, zatim pripadnici Gorske službe spašavanja kao i plovilo Lučke kapetanije. Završen je Facebook natječaj dobitnika za najbolju fotografiju Dubrovnika. Turistička zajednica grada putem lajkova na društvenoj mreži Facebook dala mogućnost svim posjetiteljima da objave svoje fotografije Dubrovnika. Prvi kriteriji odabira bili su zapravo lajkovi, međutim procijenivši da je zapravo stručno oko bolje vidi, mi smo se odlučili i zamolili zapravo gospodu da sa svog stručnog aspekta oni procijene koje su to fotografije našega grada koje zaslužuju biti nagrađene. Da bi odabir najbolje fotografije bio pravedan, pobrinuli su se poznati dubrovački fotografi Željko Tutnjević, Zoran Marinović i Mišo Ševelj. Jednoglasnom odlukom najbolja fotografija je Porporela, autora Srećka Jubića. Priuklana mi je pozornost jer malo drugačija. Porporela je viđena iz nesvakidašnjeg kuta i napravljena je fotografija opet na način koji nije razgledničarski ili snapshotski. Očito je autor po nama imao nekakvu svoju viziju i koncepciju umjetničku koju je znao ostvariti i prikazati.
Turistička zajednica je tako pokazala kako je Dubrovnik i dalje neizostavni motiv fotografija koje se uvijek nalaze u središtu pozornosti. Putem Facebooka cijeli svijet će biti upoznat sa ljepotama Dubrovnika. To nam je ujedno bio light motiv naše ljepote da prikažemo svijetu, a jedini distributivni kanal putem kojega možemo to na najbolji način učiniti je Facebook, koji danas broji više od 1.000.000 članova, sljedbenika tog jednog velikog pokreta koji smo evo i mi doveli u Dubrovnik na jedan način, možda najljepši, da se prikažu naše ljepote kroz fotografije. Ljepote grada prikazane kroz fotografije putem društvenih mreža tako su još jednom pokazale da Dubrovnik s punim pravom nosi naziv Biser Jadrana. U Velikoj vijećnici grada Dubrovnik upriličena je završna priredba cjelogodišnje manifestacije Forum mladih. Jednaki u različitosti bio je naziv tribine na kojoj su učenici osnovnih škola prezentirali svoje radove na zadanu temu. Time je započeo program završne priredbe 8. foruma mladih. Kao što vidite, imamo prepunu vijećnicu malih sugrađana naših koji su imali radove na tu temu. Ono što nas posebno veseli, to su učenici iz škole s posebnim potrebama Marina Držića, koji su pripremili jednu temu kako se učenici po redovitom programu odnose prema svojim kolegama koji imaju posebne potrebe, koji su invalidi ili koji imaju neke druge poteškoće. I upravo ti učenici za Dubrovačku televiziju otkrili su što su pripremili za ovu prigodu. Mi ćemo danas pričati o suživotu u 4. razredu, jer mi u razredu imamo jednu djevojčicu Antonelu koja je malo drugačija od nas. Svi smo različiti, ali uglavnom svi trebamo biti prijatelji uvijek, iako smo različiti. Bitno je i važno bilo danas načuliti uši za sve ono što nam mladi grada Dubrovnika poručuju, a kulminacija svakako je njihov proglas. Oni će na koncu ovog foruma napraviti proglas koji će pročitati večeras na početku manifestacijskog dijela na Stradunu u 8 sati, gdje će se prikazati ostvarenja iz svih dosadašnjih 8 radionica, jer kao što znate, od ove godine Forum mladih je cjelogodišnja manifestacija. Tako će večeras na Stradunu s početkom u 20 sati nastupiti recitatori plesne i dramske skupine, mladi kantautori i bendovi, a bit će prikazana i dva filma dječjih autora. Vrijeme sutra promjenjivo, nestabilno i razmjerno svježe. Oblačni s češćom pojavom kiše u noći prije podne, dok se poslije podne očekuju sunčana razdoblja ili lokalni pljuskovi s grmljavinom. Vjetar slab do umjeren jugozapadni i zapadni. Jutarnja temperatura između 12 do 17, a najviša dnevna između 15 i 20 stupnjeva Celzijevih. Prema zadnjim informacijama, temperatura mora iznosila je 20 stupnjeva Celzijevih. Dragi gledatelji, bilo je to sve za danas. Ovim putem vas još jednom posjećamo kako sve opširnije informacije o današnjim zbivanjima možete pogledati na portalu Dubrovačke televizije dutv.hr. Lijep pozdrav!